Evanđelje po Mateju, 16. poglavlje. I pristupe farizeji i saduceji, pa iskušavajući ga, zatraže da im pokaže znak s neba. A on im, odgovorivši, reče: Kada dođe večer, kažete, bit će vedro, jer se nebo rumeni. A ujutro, danas će nevrijeme, jer se nebo zarumenjelo i smrklo. Licemjeri, lice neba umijete prosuditi, a znakove vremena ne možete. Naraštaj zao i preljubnički znak traži, ali mu se znak neće dati, osim znaka proroke Jone. I napustivši ih, ode. Učenici njegovi dođoše na drugu stranu, a zaboraviše uzeti kruha. A Isus im reče: Pazite i čuvajte se kvasca farizejskog i saducejskog. A oni umovahu među sobom govoreći: To nam reče jer ne uzesmo kruha. A Isus im, znajući za to, reče: Što umujete među sobom, malovjerni, da ne uzeste kruha? Zar još ne shvaćate? Ne sjećate li se onih 5 kruhova na 5.000 i koliko ste košara nakupili? Ni onih 7 kruhova na 4.000 i koliko ste košara nakupili? Kako ne shvaćate da vam nisam govorio o kruhu, nego da se čuvate kvasca farizejskog i saducejskog? Tada razumješe da nije rekao da se čuvaju kvasca krušnoga, nego nauka farizejskog i saducejskog. I došavši u krajeve Cezareje Filipove, Isus pitaše učenike svoje govoreći: Što za me, sina čovječega, kažu ljudi, tko sam? Oni rekoše: Jedni da si Ivan Krstitelj, drugi pak da si Ilija, a treći da si Jeremija ili jedan od proroka. Reče im: A što vi za me kažete tko sam? A Šimon Petar, odgovorivši, reče: Ti si Krist, sin Boga živoga. I Isus mu odgovorivši reče: Blažen bio Šimone Pariona, jer ti to ne objavi tijelo i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. I ja tebi kažem, ti si Petar, i na ovoj stijeni sagradit ću crkvu svoju i dveri podzemlja neće nadvladati. I daću ti ključeve kraljevstva nebeskoga, pa što god svežeš na zemlji, bit će svezano na nebesima, a što god razriješiš na zemlji, bit će razriješeno na nebesima. Tada zaprijeti svojim učenicima da nikomu ne reknu da je on Isus Krist. Od tada poče Isus izlagati svojim učenicima da mu valja poći u Jeruzalem i mnogo pretrpjeti od starješina i velesvećenika i knjižnika i biti ubijen i 3. dan uskrsnuti. Petar ga uze na stranu i poče ga odvraćati govoreći: Bog ti bio milostiv, Gospodine, s tobom neće biti lako. A on, okrenuvši se, reče Petru: Odlazi od mene, Sotono, sablazan si mi, jer ti nije na umu što je Božje, nego što je ljudsko. Tada reče Isus svojim učenicima: Hoće li tko za mnom poći, neka se odrekne samoga sebe i neka uzme svoj križ i neka me slijedi. Jer tko god hoće život svoj spasiti, izgubit će ga, a tko god izgubi život svoj mene radi, naći će ga. Ta što koristi čovjeku ako zadobije sav svijet, a dušu svoju izgubi? Ili što će čovjek dati u zamjenu za dušu svoju? Jer će sin čovječi doći u slavi oca svojega s anđelima svojim i tada će naplatiti svakomu po njegovu djelu. Zaista, kažem vam, ima nekih od ovdje nazočnih koji neće okusiti smrti dok ne vide sina čovječega gdje dolazi s kraljevstvom svojim.